Đuro Đaković Tep našao se u takvoj, recimo, nezahvalnoj situaciji i već zadnjih 2-3 tjedna pokušavamo naći rješenje za odmrzavanje naših računa i da nastavimo normalno poslovati kao to što smo i do sada. Mi smo na putu da ishodimo taj dokument koji svi spominju, kojim bi se omogućilo nastavak nesmetanog poslovanja i očekujemo tijekom današnjeg dana da će stići k nama u ured i da bi već od sutrašnjeg dana mogli nastaviti normalno poslovanje. Tim dokumentom trebalo biti omogućeno, odnosno osigurano da je razdijeljeno što se tiče vlasnika, razdijeljeno je utjecaj vlasnika na poslovanje društva i onemogućeno je bilo kakav transfer bilo kakvih prava prema vlasniku, materijalnih sredstava, financijskih sredstava prema vlasniku i eventualno njegovim povezanim društvima. To je bitno vezano, znači sankcije prema vlasniku ostaju na snazi, međutim, ovim aktom i dokumentom se izuzima poslovanje društva Đuro Đaković Tep od sankcija. Znači, društvo Đuro Đaković Tep nastavlja normalno poslovat, s tim da je uspostavljen sustav kontrole i nadzora prema vlasniku. Znači, vlasnik je praktično izvlašten što se tiče njegovih prava u Tepu. To je bit tog dokumenta i na osnovu njega mi bi trebali nastaviti normalno poslovati. Taj dokument bi bio i podloga svim našim partnerima, dobavljačima, bankama, financijskim institucijama, kupcima, da mogu nastaviti normalno poslovati s nama, znači bez ikakvih prepreka i rizika da će biti u prekršaju ako rade sa Đuro Đaković Tepom. Jel to znači da bi se tvrtka mogla prodati nekom drugom? Što se tiče prodaje tvrtke, taj proces ide paralelno, znači vlasnik je zainteresiran za prodaju tvrtke i taj proces nakon ishođenja tog dokumenta može ići smireno, odraditi se transparentno i doći recimo do nekog optimalnog rješenja za tvrtku, da se dođe do pravog vlasnika koji ima određenu financijsku snagu, koji je u stanju držati zaleđe Tepu da može nastaviti ugovarati poslove vrijednosti između 50 i 100 miliona eura. To je jako bitno da tvrtka koja preuzme, odnosno vlasnik novi koji preuzme Đuro Đaković Tep, da ima dovoljnu financijsku snagu da može pratiti Đuro Đaković Tep na tim projektima. Da. Recite, koji poslovi bi bili ugroženi da nije tog rješenja? Pa da nema tog rješenja, svi poslovi su ugroženi. Znači, kompletno naši projekti koje trenutno radimo, koji su u realizaciji u našim proizvodnim pogonima, također i oni koji su na gradilištima diljem Europe. Mi sad imamo, ajde, veća gradilišta u Belgiji, Velikoj Britaniji i Francuskoj Gvajani. I sigurno bi došlo u pitanje realizacija tih projekata koji su sad, ovisno koji u fazi, ali plan je sva tri projekta završiti u ovoj godini. Znači, bez tog akta realizacija svih tih projekata praktično bi bila nemoguća. Druga varijanta je da se izvrši prodaja firme, međutim, taj proces je nemoguće da se završi u sljedećim tjednima, čak i pitanje mjesecima. Do tada tvrtka to sigurno ne može izdržati, znači zaustavljanje poslovanja tvrtke je na duži period je praktično gašenje tvrtke. Znači mi nismo u istoj situaciji kao neke tvrtke, recimo hoteli koji su u ruskom vlasništvu i sad, ne znam, zamrzne se imovina i nakon 3 mjeseca praktično može se, ako se odmrzne imovina, nađe se neko rješenje, hotel može raditi normalno gdje je stao. Međutim, Tep ako stane 3 ili 6 mjeseci, ne daj Bože, poslije zaboravi, nema, više se ne može vratiti poslovanje, gotovo. Koliko radnika je sada trenutno kod vas? Pa točno nas ima trenutno, naših radnika je negdje 870 i još nešto.
međutim imamo još trenutno 150 kooperanata, znači radi se o direktno zaposlenih oko 1000 ljudi. Mi imamo stalno, radnici variraju, znači između 1000 i 1500 ljudi je direktno zaposleno u TEP-u. Mislim da je to za evropske okvire značajan broj, a pogotovo za Hrvatsko, da ne kažem za Slavoniju, da je to veliki broj radnika, velik broj obitelji, da s jedne strane, mislim, situacija je takva da naši radnici, mislim da ne bi čak bilo problema naći neko alternativno zaposlenje i na tržištu i masa njih bi otišlo i van, raditi, snašli bi se. Međutim, tvrtka ovakvog tipa bi bila ugašena i više se nikad ne bi obnovila. Ono što je stvarano godinama, desetljećima, to bi se praktično ugasilo u 2-3 mjeseca i to se više ne može vratiti.